Planiranom dinamikom napreduju radovi na Centru za druženje i edukaciju koji će u Jelisavcu služiti kao novi prostor za kulturne, obrazovne i društvene potrebe slovačke zajednice. Tu smo došli na koordinaciju da vidimo što je učinjeno i što treba još dalje učiniti i neke detalje koje bi popravili malo. Po ugovoru izvođač ima rok do 1.4.2026. da svi radovi budu okončani, gdje bismo tada tražili uporabnu dozvolu i otvorenje ovog našeg projekta. Projekt je to koji će promijeniti vizuru Jelisavca, poboljšati kvalitetu života samih stanovnika te poboljšati rad KUD-a. I nastupanje, prezentaciju, promociju svega onog što čine za očuvanje jezika, tradicije, kulture Slovaka na ovom području, ali isto tako i samim Jelisavčanima, ali isto i gradu Našicama, čiji oni identitet, možemo reći, promoviraju čim nastupaju negdje izvan grada Našica, a pogotovo kad to rade izvan Lijepe naše. Realizacija projekta rezultat je suradnje više dionika. Od Jelisavačke matice koja je dala ideju, do Saveza Slovaka koji je projekt uvrstio u 4-godišnji plan, a svu projektnu dokumentaciju u vrijednosti oko 15.000 eura osigurao je grad Našice. To je jedan još primjer dobre suradnje grada Našica sa slovačkom nacionalnom manjinom, sa našim Jelisavčanima koji su, evo, ja mogu reći sa zadovoljstvom, prije 20 godina izgradili ovaj centar kulture, ovdje koji je sada u današnje vrijeme se pokazao nedostatnim, ali samo zbog toga, zbog njihovog rada, strasti, volje i želje i za kulturnim, sportskim i svim drugim, pa i političkim djelatnostima u gradu, zajednici, ali i šire, pa sve do Slovačke, promovirajući naš grad Našice, ali i slovačku kulturu. Jelisavac ima sad krasnu veliku ekspanziju, jako lijepo plešu i sve ovo što Savez Slovaka ulaže i u Maticu Slovačku Jelisavac i ovaj objekat koji je iza nas je njima na čast i oni su to zaslužili. Mislim da će oni donekle biti zadovoljni, ali već oni imaju nove planove, tako da smo mi već u pripremi sa novim planovima. Rekao bi da ovaj objekat u cijelosti financira Savez Slovaka preko Ureda za ljudska prava. Radi se o nekih 700.000 cca eura. Vlada Republike Hrvatske ovaj projekt snažno podupire putem Saveza Slovaka koji neće stati samo na ovom centru. Ovo nije jedini projekt čak ni na području Jelisavca, dapače nije na području Našica, imamo nekoliko projekata, znamo da smo radili sad prije nepunih mjesec dana donešene su izmjene i dopune operativnih programa gdje su upravo kako ovdje gdje sad stojimo u Jelisavcu, tako i neki novi projekti koji se pripremaju u Jelisavcu, ali isto tako i Markovcu Našičkom vezano za određene stvari gdje se i zakonodavstvom se sprema legalizacija objekata koji su tamo. Centar bi trebao biti završen do 1. travnja, a iz Jelisavačke matice nadaju se kako će iduće godine tradicionalnu manifestaciju Dani Slovaka održati u novom prostoru.